Lijep vam pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje Vukovarskog mozaika. Ostanite s nama i pogledajte što donosimo. Poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture grada Vukovara naziv je projekta kojeg je 2015. godine krenuo provoditi vodovod grada Vukovara. Riječ je o jednom od najvećih infrastrukturnih projekata na području Vukovarsko-srijemske županije, vrijednom čak 361 milijun kuna. Projekt čija je potpuna realizacija planirana 2018. godine omogućit će gradu Vukovaru i partnerima na projektu u općinama Borovo, Bogdanovci i Trpinja modernu vodno-komunalnu infrastrukturu u skladu s najvećim standardima Europske unije. Nakon višegodišnje pripreme, trima ugovorima usmjerenim na rekonstrukciju i sanaciju sustava vodoopskrbe i javne odvodnje Vukovara i izgradnju objekata vodoopskrbnog sustava i sustava odvodnje u perifernim naseljima grada, te ugovorom za novi uređaj za pročišćavanje otpadnih voda, krenulo se 2015. godine u gigantski projekt poboljšanja vodno-komunalne infrastrukture grada Vukovara. Kroz cijeli projekt izgradit će se gotovo 70 km nove kanalizacijske mreže, što znači da će se kanalizacija izgraditi ne samo u gradu Vukovaru, onim dijelovima koji nisu do sada imali izgrađenu kanalizaciju, tu posebno ističem prigradsko naselje Lipovača, sanirat će se ili rekonstruirat gotovo 30 km kanalizacijske mreže. Ako kažem da ćemo u 80 ulica kopat kanalizaciju koja već postoji i mijenjati jer je u lošem stanju, mislim da to dovoljno govori koliko je to zapravo puno posla koja nas očekuje. Ono što je možda olakšavajuće za sve naše potrošače, da će se sama sanacija kanalizacije gdje god je to bilo moguće raditi metodom bez raskopavanja, što svakako za nekakav rezultat ima i brže vrijeme u kojem će se napraviti sanacija, a i neće toliko biti raskopavanja u samoj ulici. Kad je pak riječ o vodoopskrbi, sanirat će se 10 km magistralnih cjevovoda. Isto tako će se sanirati vodovodna mreža u samom gradu Vukovaru, ali i u mjestima Bogdanovci i Petrovci i izvršiti zamjena hidrotehničke opreme u mjestu Svinjarevci. Ono što nam nedostaje u sustavu, to je izgradnja vodospreme. Tu funkciju je imao vodotoranj prije rata. Nakon događanja ratnih 1991. godine, on više naravno da ne može imati tu funkciju. I mi ćemo sa izgradnjom vodospreme, koja bi trebala biti kapaciteta 2800 kubika, omogućiti minimum koji Europa očekuje, a odnosi se na gradske sustave, da za 8 sati postoji rezerva vode u slučaju bilo kakvih poteškoća u samoj opskrbi stanovništva pitkom vodom. I tu svakako spominjem i izgradnju spojnih cjevovoda prema Veri i Pačetinu. Naime, radi se o mjestima koja nisu u našem sustavu i koja ne mogu koristiti više vodu iz lokalnih zdenaca budući da ona više nije zdravstveno ispravna, tako da ćemo izgradnjom ovih spojnih cjevovoda omogućiti i stanovnicima tih mjesta konačno da imaju zdravstveno ispravnu i pitku vodu. Prvi radovi krenuli su 2 mjeseca nakon potpisivanja ugovora u kolovozu 2015. i to na izgradnji kanalizacije ulicama Voćinskoj, Kneza Domagoja i Marka Marulića. Sam projekt podijeljen je na 3 komponente kada govorimo o izvođenju radova. Prvi ugovor koji se odnosi na sanaciju i rekonstrukciju vodoopskrbe i sustava odvodnje u gradu Vukovaru i izgradnju odvodnje u samim središnjim dijelovima grada Vukovara, težak je gotovo 90 milijuna kuna i nositelj ovog velikog posla je konzorcij domaćih tvrtki gdje je vodeći član tvrtka Sokol iz Vinkovaca. Drugi ugovor koji se odnosi na izgradnju objekata vodoopskrbe i odvodnje u perifernim dijelovima grada Vukovara, težak je 80 milijuna kuna. Nositelj je također konzorcij domaćih tvrtki, a vodeći član zajednice je tvrtka Eurko iz Vinkovaca. I najzahtjevniji, najkompleksniji i najsloženiji ugovor odnosi se na izgradnju uređaja za pročišćavanje otpadnih voda.
On je težak gotovo 120 milijuna kuna, a obuhvaća projektiranje uređaja za pročišćavanje i izgradnju samog uređaja za pročišćavanje. Ono što i ovom prilikom ističem i što nas čini zadovoljnim, da je i ovdje nositelj projekta konzorcij domaćih tvrtki, a vodeći član te zajednice je tvrtka Gradnja iz Osijeka. Dobro, što se tiče same 2015. godine, već tada je puno napravljeno nakon što su naravno potpisani ugovori, odmah se krenulo na teren. Koje su zapravo sve aktivnosti, odnosno koji su sve radovi do konca 2015. napravljeni i koji su zapravo, kada gledamo cijeli projekt, očekivani rezultati? Pa evo, kako sam i spomenula, dakle, svi ugovori potpisani su 12.6.2015. godine od strane nositelja projekta, dakle vodovoda grada Vukovara. Nakon toga je svako od izvođača imao određene obveze u smislu dostavljanja jamstva za dobro izvršenje ugovora i samog potpisivanja od strane izvođača. Nakon što je naravno taj dio prošao u točno propisanim rokovima u kojim su izvođači trebali dostaviti svu jamstvenu dokumentaciju, ono što nije, što je bila njihova obaveza, je isto tako izraditi izvedbene projekte. Ja mogu reći da smo mi zapravo već sa krajem 8. mjeseca, što je znači već neposredno nakon mjesec i pol dana, već krenuli sa prvim radovima. Prvo što je započelo na samoj realizaciji projekta u gradu Vukovaru je izgradnja kanalizacije u ulici Vočinska Kneza Domagoja i Marka Marulića, što ste i vi popratili kroz ovaj projekt. Nakon toga, odnosno paralelno s tim, da tako kažem, krenulo se i na izgradnji spojnih cjevovoda prema Veri, a onda su se naravno jedno po jedno otvarala gradilišta na Mitnici, u Borovu naselju, Đerga i Buđak, tako da smo 2015. imali, mislim da ne postoji dio grada u kojem se trenutno nešto ne radi. Izvode se radovi na izgradnji kanalizacije u ulici Vile Velebita i ulici Augusta Cesarca, dok se za radove sanacije vodoopskrbne mreže trenutno izvode u radovi u ulici Buđak i Franje Kuhača. Dio je to samo planiranih radova, a jedan od važnijih je uređaj za pročišćenje otpadnih voda. Trenutno smo u fazi projektiranja, odnosno izrade idejnog projekta za izmjenu lokacijske dozvole, što prethodi i izradi glavnog projekta. Poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture grada Vukovara jedan je od najvećih infrastrukturnih projekata na području Vukovarsko-srijemske županije, vrijedan čak 361 milijun kuna, od čega 70% sredstava financira Evropska unija iz kohezijskog fonda, a ostatak Ministarstvo poljoprivrede, Hrvatske vode i jedinice lokalne samouprave. Financiran je na način da se preko 70% osigurava iz bespovratnih sredstava Evropske unije, znači govorimo negdje od 256 milijuna kuna koliko ćemo dobiti iz Europske unije na ime tog projekta. Osim toga, zajednički u gotovo 25% ukupne vrijednosti projekta sudjeluju Hrvatske vode i Ministarstvo poljoprivrede, dok jedinice lokalne samouprave sudjeluju sa nešto manje od 4% na samoj realizaciji projekta. Dakle, ako se sad na neki način vratimo na početak, znači od 361 milijun kuna koliko je vrijedan projekt, lokalna samouprava sudjeluje, sve ove koji su partneri na projektu, sa 15 milijuna kuna koje treba osigurati kroz 3 godine provedbe ovog projekta. Sve radove zacrtane ovim projektom izvodi zajednica izvođača predvođena vinkovačkom tvrtkom Sokolu s tvrtke iz Krka, Karlovca, Solina, Rijeke i Zagreba. Uz navedene radove nositelji projekta nakon potpune realizacije projekta 2018. godine među ostalim očekuju i znatno smanjenje gubitka vode u vodoopskrbnoj mreži, povećanje pokrivenosti sustavom vodoopskrbe i odvodnje. Predsjednik udruge tjelesnih invalida TOMS iz Trogira Ivica Bašić u svoje i u ime 3 prijateljske udruge iz Omiša, Splita i Sinja te zamjenik vukovarskog gradonačelnika Marijan Pavliček potpisali su ugovor o pomoći 2 socijalno ugrožene obitelji koje je predložio grad Vukovar. Riječ je o akciji proisteklo iz projekta Moje svjetlo za moj Vukovar. Dobar dan svima.
Moje svjetlo za moj Vukovar naziv je 10-godišnjeg projekta nekoliko dalmatinskih udruga koje su prodajom svijeća pomagale gradu Vukovaru. Projekt ne ide dalje, ali ide akcija proistekla iz tog projekta i to zahvaljujući udruzi Toms iz Trogira. To je bio projekt Ministarstva branitelja, međutim OK je ukinuto da više ne možemo ići na taj projekt. Mi samostalno, naš 4 udruge, to je Udruga tjelesnih invalida iz Sinja, Udruga Agap iz Omiša i Udruga tjelesnih invalida iz Splita i Udruga Toms iz Trogira, pokrenuli smo ovu akciju. A radi se o sljedećem. Mi za pad Vukovara kupimo svijeće iz udruge i to darujemo učenicima po školama, građanima i oni nas doniraju sa određenim sredstvima. Ta određena sredstva, evo 10 godina radimo namjenski za Vukovar. U posljednjih 10 godina provođenja akcije prikupljeno je više od 500.000 kuna iskorištenih za osiguranje asistenata u nastavi, dok će sredstva prikupljena u 2015. biti utrošena u pomoć dvama navedenim 9-članim i 10-članim vukovarskim obiteljima. Potvrđeno je to i potpisanim ugovorom koji su potpisali Bašić i zamjenik vukovarskog gradonačelnika Marijan Pavliček. Tako smo ove godine u dogovoru sa gradom Vukovarom dogovorili da bi financirali dvije obitelji godinu dana po 1000 kuna. Ja se nadam iz ovih sljedećih akcija da ćemo isto, nećemo odustati od ovoga, jer ovo je stvarno šteta da se odustane, a građani grada Trogira, Sinja, Splita i Omiša su prepoznali ovu akciju i stvarno je uspješna, već evo, 10 godina se to radi. Osim što su osigurali financijsku pomoć, za dvije navedene obitelji kupljeni su hrana i igračke. Kupili smo nešto hrane za dvije obitelji, koliko se moglo, nešto za djecu i igračaka. Ja se nadam da će i pomoć da olakša bar dio njihovog života za dalje. Vukovarcima je na ovu plemenitu gestu preostalo reći hvala. Ovim putem želim zahvaliti našim prijateljima iz Dalmacije, koji evo već 10 godina uistinu pokazuju koliko im je stalo do grada Vukovara. Ponekad i mi Vukovarci to zaboravljamo, ali još uvijek evo diljem Hrvatske Vukovarcima jako puno prijatelja. Nažalost, u Vukovaru još uvijek dio obitelji je socijalno ugrožen i treba pomoć i uistinu ovo će im dobro doći. Još jednom, evo, od srca hvala. Uistinu, ovo je najbolji primjer kako se može ljudima pomoći. Znači, da se ne pričamo o dnevno političkim stvarima, nego uistinu znači o stvarnom životu. I ovdje, evo, gospoda kako iz Sinja, tako iz Trogira su uistinu pokazali da im je Vukovar u srcu. Još jednom vam, evo, od srca hvala. Iz udruge Toms poručili su da ovo sigurno nije posljednja akcija u njihovoj organizaciji posvećena Vukovaru. Točnije, već su odredili namjenu sljedeće akcije, pomoć u obnovi vukovarskog vodotornja. Iako je grad Vukovar još od prošle godine veliko gradilište gdje se iz mjeseca u mjesec kreće u nove sanacije i rekonstrukcije ulica i trgova, iz upravnog odjela na naš upit ističu nisu to jedini projekti u gradu. Na kojima se radi, to je doista istina. Budući da moj odjel konkretno nije zadužen za samu izgradnju ceste, ako bismo voljeli preuzeti sve te zasluge, ali evo, mi se više bavimo sa mladima, ali ujedno i sa starijima. A Vukovarcima u najboljim godinama, koji su sa svojim boljim polovicama u braku duže od 50 godina, slijedi i ove godine poziv za svećani ručak povodom Valentinova. Već evo 5 godina zaredom organiziramo tradicionalno za starije osobe, dakle umirovljenike, one koji imaju 50 i više godina bračnog staža povodom Valentinova, dakle 14. veljače organiziramo jedan svećani ručak u hotelu Lav, gdje nam se evo priključi 50 parova otprilike. I tom prigodom evo imaju se mogućnosti podružiti, doći na taj svečani ručak. Proglašava se par koji ima najviše godina bračnog staža i tom prigodom dobiju određeno priznanje i podijele s nama, daju nam nekakav recept kako bismo je mi mogli dostići te njihove godine. Koliko to njima znači kada evo grad nešto baš tako za njih organizirao i kakva je posjećenost evo?
Znači im jako puno, budući da evo i prije samog raspisivanja poziva za prijavu, oni su već su nas kontaktirali i željeli su dakle doći, jer im je to možda jedina prilika gdje mogu se malo podružiti, imaju glazbu uživo, gdje mogu i zaplesati, imaju svečanu tortu, dakle pozdravi ih gradonačelnik, sve je to nekako podignuto na jednu ljepšu razinu i njima to puno znači jer im je to možda jedini takav događaj tijekom te godine. Prijave evo još uvijek traju do 5.2. i pozivamo sve bračne parove koji imaju više od 50 godina bračnog staža, neka nam se jave u Upravni odjel za društvene djelatnosti i donesu potrebnu dokumentaciju, dakle presliku osobnih iskaznica i presliku vjenčanog lista kako bismo mogli nagraditi najdugovječniji bračni par. Za starije sugrađane nastavlja se i projekt Halo pomoć koji se provodi u suradnji s Lions klubom Vukovar. Riječ je o projektu kojim se nastoji doprinijeti njihovu zdravlju, odnosno žurnom djelovanju u slučaju bolesti ili ozljede. Tako da se nabavljaju određeni aparati koji se stavljaju na ruku poput nekakve narukvice ili poseban telefonski aparat u slučaju da toj osobi koja je samac, pozli, može tipkom, dakle na SOS, dobiti pomoć na jedan vrlo brz način. U tu svrhu, dakle, osigurali smo pomoć od strane Centra Primom koji prima njihove pozive i na usluzi je svakoj takvoj dojavi. Dakle, to je određena jedna sigurnost osobama starije životne dobi koje žive same, koje nemaju se kome obratiti, a na taj način dobivaju sigurnost da će im se pomoći u slučaju nekakve nezgode. Grad Vukovar u tom projektu sudjeluje s 8400 kuna, ističe Živanović. Taj projekt će trajati do 5. mjeseca ove godine i nastojimo povećati broj korisnika, za sad ih imamo 14. Grad Vukovar u tom projektu sudjeluje sa 8400 kuna, a vjerujemo da će se ovaj broj povećati možda i na 30. Kad je pak riječ o mladim sugrađanima, iz upravnog odjela ističu da je i ove godine nastavljen projekt prehrane za socijalno ugroženu djecu, za što je iz gradskog proračuna osigurano pola milijuna kuna. Budući da se nisu u mogućnosti platiti prehranu u školi, to čini grad Vukovar, takve djece za sad ima 154, svi imaju osiguran obrok u školi, ne želimo da nijedno dijete bude gladno, tako da evo, ukoliko postoji još takve djece, neka nam se slobodno jave, mi ćemo izaći u susret svima. Zaista jedan hvalevrijedan projekt gdje djeca će biti na taj način zbrinuta. Kakvi su kriteriji, odnosno koja djeca mogu dobiti besplatno? To je zapravo procjena škole i samih roditelja koji se prijavljuju školi i škola nakon toga sastavlja popis, dostavlja ga nama, mi izrađujemo rješenje, dijete dobiva pravo za jedno polugodište ostvariti to pravo i evo, ostvarili smo značajnu jednu suradnju i sa različitim školama, budući da djeca su iz svih škola, dakle svih 7 škola na području grada Vukovara i mi smo u tu svrhu osigurali gotovo pola milijuna kuna kako bismo evo, prehranili svu djecu. Vezano za vukovarske školarce nastavlja se projekt Asistent u nastavi. Obzirom da je sve veća potreba iz godine u godinu za pomoćnicima u nastavi, mi smo se pokušali prijaviti na što više projekata kako bismo zadovoljili sve potrebe i u tome smo prilično uspjeli, obzirom da je prošle godine bilo 16 asistenata u nastavi na području grada Vukovara. Ove godine smo putem različitih projekata i od strane financiranja Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta uspjeli zapravo osigurati 39 pomoćnika u nastavi. Prije svega, dakle, to je sve ukupan broj na području grada Vukovara. Svjesni smo toga da je potrebe sve više, često evo djeca i danas nam se javljaju, kažu dobili su određeno rješenje na temelju kojeg ostvaruju pravo na asistenta u nastavi, ali natječaji su nažalost završili, oni su se odvijali tijekom 9. i 10. mjeseca, tako da evo do iduće godine skupljat ćemo opet sve potrebne informacije u suradnji sa školama, opet ćemo prijaviti svu djecu koja imaju rješenje i nadamo se da ćemo uspjeti zadovoljiti još više potreba za time. Dakle, to su asistenti u nastavi u školi i 5, čini mi se, u vrtićima. Tako je. 39 sve ukupno asistenata u nastavi, od toga 5 asistenata u nastavi u 100% iznosu financira grad Vukovar i oni se nalaze u vrtićima. Točnije, 4 pomoćnika su u dječjem vrtiću Vukovar 1, a jedan pomoćnik u dječjem vrtiću Vukovar 2.
Ono što je još u začetku, ali je izgledno da će ove godine krenuti barem u jednoj školi, osnovnoj školi Dragutina Tadijanovića, jeste produženi boravak, koji bi u ostalim vukovarskim školama trebao krenuti početkom sljedeće godine. Sredstva u proračunu su planirana u tu svrhu 200.000 kuna. Pravilnik je trenutno u izradi i vidjet ćemo na koji način će se provesti. Iako postoji zaista velika potreba, na taj način želimo izaći u susret svim zaposlenim roditeljima da djeca budu na sigurnome, da budu na toplome, ako postoji mogućnost da imaju i obrok i da jednostavno provedu to vrijeme na dobrome mjestu, u dobrim rukama, da ne bismo evo razmišljali gdje se naša djeca nalaze, budući da roditelji nisu u mogućnosti biti s njima u svakome baš trenutku. Zato imamo stručne službe, hvala Bogu, i jako dobru suradnju sa školama. Cilj grada Vukovara je proširiti tu potrebu i taj projekt na sve osnovne škole, sve gradske škole. Trenutno bi produženi boravak bio organiziran samo u osnovnoj školi Dragutina Tadijanovića. Broj se još utvrđuje i način samog funkcioniranja, kao što sam rekla, pravilnik je tek u izradi, ali taj projekt ne bi bio samo način da djeca rješavaju domaću zadaću u tom produženom boravku, nego bi učitelji razredne nastave im pomogli da savladaju nastavno gradivo kroz igru i kroz učenje. Kad je pak riječ o studentima, kojih je u Vukovaru ukupno 290, nedavno je potpisano 265 ugovora o stipendiranju, a sredstva bi trebala biti isplaćena kroz sljedećih 10 dana. Sredstva bi trebala biti uplaćena do 15. veljače, što je njima, vjerujem, predstavlja najvažniju informaciju. Tako da evo to mogu očekivati, sredstva će biti isplaćena za 10., 11. i 12. mjesec i novim studentima i starim. Sve ukupno u gradu Vukovaru imamo 290 studenata, ali 265 je novih. Živanović je istaknula da je posljednji dan siječnja bio i posljednji dan za odaziv udruga na javni poziv za financiranje, točnije onih udruga koje se u prvom krugu natječaja nisu najbolje snašle. Na djelu su sad dva povjerenstva koja će utvrditi ispunjavaju li prijavljeni uvjete natječaja, te ocijeniti prijavljene projekte i programe, nakon čega zadnju riječ daje gradsko vijeće. Jedanaesta noć muzeja u Hrvatskoj bila je posvećena utemeljiteljima i reformatorima, konkretnije Josipu Juraju Strossmayeru. Ovogodišnja tema itekako se dobro uklopila u program Vukovarskog muzeja pod nazivom Strossmayerovom ulicom od muzeja do muzeja, put dug 70 godina. No osim u dvorac Cels, svi su putevi vodili u Muzej Vučedolske kulture, gdje je također pripremljen bogat program. To je jako dobra stvar, odlična. Za mlade, srednji godina, stare i za sve. Tako da se približi kultura malo više našem narodu i građanima. Mislim da je zanimljivo. Tako Vukovarci komentiraju ovogodišnju noć muzeja u njihovu gradu. Tematski se ne bez razloga najviše svidjela vukovarskim muzealcima. Nama je zapravo bilo izuzetno drago napraviti projekt u kojemu smo se više pozabavili Strossmayerovom ulicom, jer evo slijedom nekih okolnosti Strossmayerova ulica počinje upravo na mjestu gdje je dvorac Cels i Gradski muzej Vukovar, a svojim pružanjem prema rijeci Vuki dotiče mnoge spomenike kulture. Moto Vukovarske noći muzeja bio je opet ne bez razloga Strossmayerovom ulicom od muzeja do muzeja, put dug 70 godina, jer Vukovarski muzej obilježava 70 godina djelovanja. Imajući na umu da će ove godine biti otvoren muzej u Franjevačkom samostanu iz njihove riznice, u kojemu također sudjeluje Gradski muzej. Vukovarski muzealci i suradnici iz drugih kulturnih i znanstvenih ustanova pripremili su svojim sugrađanima, ali i drugim gostima, zanimljiv i šarolik program. Niz tema u kojima smo i sa gimnazijalcima pozvali naše sugrađane da kažu svoja sjećanja na sadržaje i njihove doživljaje u Strossmayerovoj ulici prije rata. Mlađe posjetitelje zabavljali su nekad glavni dvorski zabavljači, žongleri. Našlo se među radionicama i sadržajima u muzeju mjesta čak i za vukovarske startasice viđene očima najmlađih. Iako možda direktno nismo vezani sa samom postavi muzeja, iako Borovo ima svoju prostoriju u ovom muzeju, pozvali smo djecu da oslikavaju startasice. Za svakoga ponešto, uz dakako veliko zanimanje i za stalni postav.
Sad smo tek došli, sad ćemo vidjeti pa ćemo vidjeti dalje. Možemo uistinu biti ponosni na naše kulturno bogatstvo. Vukovar je oduvijek bio od prapovijesti, to jest ovo podneblje, sjedištem brojnih civilizacija. Kasnije kao kraljevski grad, kao sjedište stare Srijemske županije, gdje su uistinu djelovali brojni, znači kulturni stvaratelji i trebamo biti ponosni na njih. Da Vukovarci zaista imaju razloga biti ponosni na svoju prošlost dokazuje i Vučedolski muzej koji je prošle godine otvorio svoja vrata. Prezentiran je čitav svijet Vučedola, možemo reći, odnosno vučedolske kulture koja je sa ovog prostora između Dunava, Drave i Save proširila se na današnjih 13 europskih zemalja. U svijet Vučedolaca posjetitelje su uveli interpretatori. Ovo ovdje je vertikalni tkalački stan, u biti ovo je jedna prostorija u kojoj smo željeli pokazati kako su se Vučedolci odjevali. Sam postav predavanja programi za najmlađe ne čudi da je i ovdje posjećenost bila itekako velika. Zadovoljni smo vrlo, nadam se da su naši posjetitelji također zadovoljni. Odlično, super smo zadovoljni. Isti odgovor sigurno bi dali svi koji su sinoć zakoračili u Vukovarski muzejski svijet. Konjanici i četveronožni ljepotani projahali su i ulicama Vukovara i to zahvaljujući domaćoj konjogojskoj udruzi Potkova, koja je prije 3 godine odlučila obnoviti tradiciju pokladnog jahanja. Konjanici iz 3 slavonske županije okrijepili su se pokraj vodotornja gdje su ih pozdravili predstavnici grada Vukovara. Raspjevani konjanici projahali su Vukovarom sve do Vukovarskog vodotornja gdje su ih uz pravu slavonsku okrijepu dočekali domaćini iz Vukovarske konjogojske udruge Potkova koji su običaj pokladnog jahanja oživjeli prije 3 godine. Htjeli smo, znači, pošto se u cijeloj Slavoniji i Baranji održavaju pokladna jahanja, kod nas u Vukovaru toga nije bilo. Evo, došao sam s nekim prijateljima koji imaju konju na tu inicijativu, znači da evo, i mi to napravimo u Vukovaru, zašto? Kad imaju ostala mjesta, evo da i mi imamo u Vukovaru, samom gradu Vukovaru. A svi u Vukovari je moto vukovarskih pokladnih jahanja na koje su ove godine stigli jahači iz 3 slavonske županije. 40 jahača, znači od Slavonskog Broda, Ruščice, Baranje, odsvakale, Pleternice, Vukujevaca, Našica, odsvakale, stvarno odsvakale ima. Dražen je sigurno najmlađi od njih, ima 4 godine, a iako je broj godina malo pobrkao, ime svoje ljubimice Gite nije. Voliš konje? Da. A koliko ti imaš godina, konjaniče? 7. Ova plemenita životinja ispod tebe zove se? Zeta. Tvoje? Pa da, jako je mirno. Kad bi konjanici u današnje vrijeme konje držali zbog financijske koristi, u tom bi slučaju vjerojatnije u Vukovar došli pješice. Njih drži ljubav, stoga i čuvaju običaj pokladnog jahanja. Nešto veliko. Ne mogu vam opisati, ali ja u tome jako volim to i jako uživam u tome. Pokladno jahanje u Vukovaru Baranjci ne propuštaju. Mi smo Baranjci jako veliki prijatelji sa udrugom Potkova i pratimo ih evo i 3. godinu i u manifestacijama i oni isto kod nas, evo hvala Bogu, 9. godinu prate jedni drugi. Prije no što su krenuli do sljedeće postaje, konjanike su došli pozdraviti predstavnici grada. Čestitam ovim putem konjogojskoj udruzi Potkova na angažmanu, jer na ovaj način oživljavamo one stare tradicijske vrijednosti našeg kraja koje su bile prije prisutne, nažalost, dolaskom nove tehnologije, prijetile su izumiranju, ali evo, zahvaljujući ovim ljudima iza mene koji su vlasnici konja, opet se ova tradicija oživjela. Zahvaljujući i konjanicima, ali i konjanicama. Ja od svoje 6. godine jako volim konje. Uz brata sam onako počela jahati sve, tako smo dobili prvo konja i eto sve do danas jašam. Ideš po pokladnim jahanjima, što to znači za tebe, kakav je to običaj? Pa to je, za mene znači nešto jako puno, jako volim konje i dićem sa tim i sa svojim Slavonijom naravno. Slavonci, Srijemci, Baranjci vjerni su čuvari tradicije. Ponos i ljubav prema konjima, tradiciji i običaju pokladnog jahanja najbolje sažeta u sljedećoj rečenici. Znate, kaže, bolje da umre selo nego da umru običaj. Običaji su sve, eto, druženje, ljepote ovi krasti konja, snaša nas bečara, prijatelja, družnje, veselje, nema ljepšeg od poklada. Bilo
bilo je ovo sve u još jednom vukovarskom mozaiku. Mi se ponovno vidimo točno za tjedan dana. Hvala za pozornost i doviđenja.